da su plaće radnika za nedostojan život ljudskog života, ako je to građani vaš izbor, ako je to vaša budućnost, ako je to budućnost vaše djece, vaše unučadi, žao mi je, ja mislim da trebamo se boriti, da se ne smijemo predati i da trebamo reći tim ljudima dosta. Trebamo reći ljudima dosta koji se zovu Đuro Sessa, predsjednik Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Ne postoji institucije u Hrvatskoj i Europi u kojoj Đuro Sessa nije predsjednik. Čuli ste Europe. Čovjek kleptoman, kriminalac, varalica, zlotvor, čovjek koji odlučuje o pravu u jednoj suverenoj državi Republike Hrvatske. Rečite sada, opet neki Mamićev šou, opet neka kleveta. Nije, gospodo, istinu govorim. Rekao sam pred vama i vašim kolegama već dva puta, bilo isto ovako, 30-50 kamera. Rekao sam i još jedan put ponavljam, da sam spreman u svakom trenutku se staviti na dispoziciju državnom odvjetništvu i USKOK-u i svim institucijama Republike Hrvatske da dokažem da je Đuro Sessa kriminalac i da sam mu ja osobno kao predsjedniku suda donosio novac u kancelariju kao predsjedniku suda. Da bi mijenjao već donesene presude ili da bi utjecao na sudske postupke u toku, pa ću podsjetiti samo javnost, samo jedna mala bombica da bacim, čuveno smjenjivanje u dva predmeta suca Ježeka na Građanskom općinskom sudu u Zagrebu, koji je, bilo je obrazloženje Sese da previše brzo zakazuje raspravu i da je previše revnosan u obavljanju zadatka i da time ugrožava pravičnost postupka. A ostalo sada neka se time pozavi državno odvjetništvo i SOA i svi ostale službe. A ja sam spreman surađivati u dokazivanju da je to kriminalac, zlotvor i sakupljač novca, građanima otimač novca, koji je zaraza kolara hrvatskog pravosuđa, hobotnica, vrh hobotnice, a vidimo da 6 mjeseci, pazite paradoks, premijer hrvatske vlade i pozicija u Hrvatskoj, uključujući i kompletnu oporbu, ne zato što oni misle da je Sessa čist i da je častan, svi brane proceduru, a kroz proceduru brane i izbor Sese za reizbor za novog suca Vrhovnog suda. A predsjednik Milanović, znajući i artikulirajući ko je Sessa, kaže, pa tog kriminalca ja nikad moja usta ne mogu izgovoriti i predložiti ga za predsjednika suda. Jer Milanović očito zna kao pravnik i sa svojim savjetnicima i sa šefom kabineta Orsatom Miljenićom, koji je bio bivši ministar pravosuđa, jedan ugledni pravnik, jedna moralna osoba, zna da mora nešto napraviti. I sada hoće iskoristiti svoje ustavno pravo da nametne jednog časnog kandidata. Jer za gospođu Đurđević sigurno niko neće reći da je kriminalka i da je lopov. Nego će reći da je jedan od većih moralnih autoriteta, ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. I sad pogledajte s čim se Hrvatska suočava i šta gutaju hrvatski građani već desetljećima, a poglavito u zadnjih 6 mjeseci, kakvim sredstvima, kakvim podvalama se oni se igraju za sudbinu Hrvatske države, hoće li lopov Đuro Sessa biti predsjednik Vrhovnog suda najveće institucije ili neće. Pa sramite se, gospoda. Sramite se koji svi sudjelujete i podržavate takvo stanje. Da li ćemo podržavati ljude, a jedan od njih se zove Zvonko Vekić, sudac Županijskog suda u Osijeku, koji je
bio čovjek koji se meni približio prije mog uopće bilo kojeg postupka u Osijeku i koji je bio najbolji prijatelj svakodnevno, bio više nego njihove vlastite žene i djeca s njima, sa predsjednikom prvog mog vijeća, gospodinom Krušlinom. Svaki dan su se ubijali u hrani i u alkoholu od jutra do sutra. Pa osim toga što su od mene tražili novac i ukupno sam mu ja dao preko 500.000 eura. I imam za to dokaze. Koje je on trebao podijeliti sa sucem Krušlinom i sa sucem Antom Kvesićem koji je bio član vijeća u drugom ovom predmetu koji se vodi sad u Osijeku. Vekić je bio predsjednik vijeća, a Ante Kvesić član vijeća, koji su meni potvrdili ovu drugu optužnicu i drugima. Znači, čovjek je uzimao uredno novac od mene, reketario me, tražio od mene da ga postavim na mjesto predsjednika suda u Osijeku, jer je tada bio raspisan natječaj za izbor predsjednika suda u Osijeku, pa ću nešto o tome reći. I čovjeka koji je sa svojom prijateljicom i prijateljičinom kćeri 2017. godine proveo 7 dana s menom u Dubaju čekajući novu godinu. Znači, ima prezime, zove se Zvonko Vekić. Sudac je Županijskog suda u Osijeku. Predsjednik je vijeća koje je meni potvrdilo drugu optužnicu, kojem sam ja dao preko 500.000 eura u novcu za suce Krušlina i za suca Antu Kvesića, koji je bio u mojoj kući sa svojom prijateljicom na Tuškancu, koji je bio zajedno sa nekim drugim sucima 6 puta kod mene u Bosni i Hercegovini. 4 puta u mjestu Šije, 10 km ispred Doboje, kad se ide od Zenice prema Doboju, 10 km s lijeve strane mjesto Šije, restoran se zove Ribarska kuća ili koliba, pardon. Zašto ja sve imam svjedoke? I jedan put kad je bio opet sa tom prijateljicom kod mene u Banja Luci, u restoranu Mala stanica ili Stara stanica. Ako ima neko ko zna u Banja Luci kako se zove, Mala stanica ili Stara stanica? Mala stanica. Mala stanica, jel? Mala stanica. Mala stanica. Gdje sam ja bio također sa tim Zvonkom Vekićem i sa njegovom prijateljicom i gdje sam ja u prisustvu nekih ljudi i moje žene predao njemu opet jednom prilikom novac. Ili kad u Širokom Brijegu, u Hotel Parku, u sobi toj i toj, se dogovaram sa jednim od tih sudaca kako će se osloboditi moja presuda, odnosno kako se neće potvrditi ova optužnica druga. Ti svi ljudi su bili najmanje 10 do 15 puta moji gosti na međunarodnim utakmicama Dinama u svečanim ložama i gosti hrvatske reprezentacije, naravno u mojoj organizaciji, na utakmicama hrvatske reprezentacije međunarodne. Znači, uredno su dolazili i bili gosti moji svih međunarodnih Dinamovih utakmica, svih međunarodnih utakmica hrvatske reprezentacije koje su se igrale na stadionu Maksimir, a između ostaloga sam neke slao i na prijateljsku utakmicu u Liverpool kad je igrala Hrvatska Brazil uoči odlaska na svjetsko prvenstvo u Rusiju. Bili su u mojoj organizaciji gosti Hrvatskog nogometnog saveza. Sjećam se jedne prilike prije nego što mi je počelo prvo suđenje. Igrala je hrvatska reprezentacija utakmicu, ja sam bio u loži Maksimir kad mi je došao jedan djelatnik tamo na osiguranju i rekao da jedan čovjek
želi doći do mene, a zove se Ljubo Prijević, zamjenik upravitelja zatvora u Osijeku. Ja znam to gospodina, ja sam rekao dajte ga, pustite ga meni. On mi je prišao i rekao, čuj, htjeli bi te upoznati suci iz Osijeka koji će suditi tebi u budućem tvom postupku. Ja velim, super, pa nek dođu. Uglavnom, mi smo se u toj loži Maksimir izubijali od alkohola, družili se satima, gdje sam ja jednom momentu, ovaj sat, vidite ovaj tu, Odemar Pike, ovako skinuo sa ruke i stavio ga na ruku suca Krušlina, koji ga je primio i odnio sa sobom u Osijek. Ovaj sat, evo vidite ovdje, možete ga ako hoćete slikati, vide, to je taj sat. I imaju svjedoci. Sat je, vidit ćete na internetu, radi se o satu 20 i nekoliko hiljada eura. Rećete, kako si mu dao sata, sad je na tvojoj ruci i mašeš sa tim satom. Kad sam došao jedan put na sud, jedan od mojih prvih puta, potražio me taj Ljubo Prijević u panici i rekao, čuj Zdravko, gospodin Krušlin je rekao da ima drugih načina da se ti zahvališ, on vraća sat iz straha jer je nekoliko osoba vidjelo predaju tog sata i to je za njega opasno jer te osobe su između ostaloga inkriminirane osobe i mogu njemu napraviti zlo. I ja sam naravno prihvatio taj sat nazad, a preko Ljube Pribića i preko Zorana Vekića sam slao dalje poklone i novac za Krušlina i za Antu Kvesića. Pa evo tako da otkrimo pikanterije, da sam i slao vino, jel, koje gospoda pila kad bi ljetovala na obali, na moru, u vikendicama od svojih punica i tako dalje, ili kad bi ljetovala na moru u mojoj organizaciji u Pirovcu ili u Rovinju u hotelima 5 i 7 zvjezdica. Sve sam to ja plaćao jer ljudi su imali širok dijapazon djelovanja, volili su lijepi život, pa jedan put u Vestinu spavaju, jedan put u Sheratonu, jedan put u Tuhenskim toplicama, jedan put u Dubaju, jedan put u Rovinju, jedan put u Hotel Bosna kad bi došli u Banja Luku na sastanak i tako dalje. I da vam sad kažem, radi neugrožavanja daljnje istrage, moram ovdje reći da sam ja barem prije 2 godine, točnije u 6. i 7. mjesecu u 2 navrata, putem vas ili putem mog odvjetnika, pročitajte press clipping pa ćete vidjeti da sam ja govorio o 6 inkriminiranih sudaca o kojima sam želio govoriti i da sam odustao, čak ste vi krenuli prema Međugorju jer su to od mene tražili odvjetnici ili neki drugi. Pa sam 8.10. u jednom od mojih navrata, a moj odvjetnik je i prije 1.5 dana, gospodin Miljević, razgovarao i nudio moju suradnju sa državnim odvjetništvom. A ne samo da smo ju nudili, ja sam ju nudio pred vama, jer sam ja rekao pred 30 kamera i pred 50 novinara da pozivam državno odvjetništvo i USKOK i da želim surađivati i dokazivati da je Đuro Sessa predsjednik Vrhovnog suda lopov. I da sam spreman u svakom trenutku se podvrći detektoru laži. Ja ne znam šta bi ja više trebao napraviti. Niti se prihvatila sugestija mog odvjetnika Miljevića, niti moja upozorenja, niti dolazi meni javni pozivi da želim suradnju, da želim iskazivati o tome. I 8.10. sam poslao moju izjavu snimljenu na stik u državno odvjetništvo. 8.10. prošle godine. Sa svim ovim što sam vam danas iznio ovdje je upoznato državno odvjetništvo. Ja ne mogu špekulirati i ništa reći protiv državnog odvjetništva. Oni rade svoj posao.